Portanova je najbolje mjesto za shopping. Široka ponuda, uvijek dobre akcije, a u Portanovi se pobrinu i da kupci znaju kako su im upravo oni na prvom mjestu. Još jednom Portoš je bio široke ruke u svojoj već poznatoj akciji Portoš te časti. Sretne su ruke bili kupci u CCC-u, Šubidu Skechersu i Poleu. 200 kuna za shopping ovdje, na što će biti potrošeno, već imate nešto ili? Pa vjerovatno na suprugu, evo sad ćemo vidjeti. Što supruga traži? A traži neke čizmice. Iskoristit ćemo odmah za shopping. Čega? Patik. I čizmi. Znači jedno i drugo se kupuje? Jedno i drugo. Zahvaljujući bonu? Tako je. Sad se kupuje, pa to je ozbiljna investicija. Pa da, ima tu još dva, ne mogu se odlučiti, a vjerojatno će biti ovaj. Sad uz ovaj poklon bon definitivno kupujete, pretpostavljam. Pa moglo bi se reći. Portoš je odlučio sreću donijeti i kupcima u Pet Home-u, Denisu, Vitapuru i Leđeru. Imam dva ljubimca, imam psa Cezara i imam Micku, mačkicu koju sam udomio i jako sam sretan zbog toga. Barem će se neko danas obradovati. Dođe Portoš i plati piće. Pa da. To će se naručiti. Jeste li već naručili? Pa jesmo, naručili smo, evo, produženu, lagano, običnu, ona celjevitu koji je obično. Taman plaćate, stiže Portoš. Pa hvala lijepo, šta bi rekla. Klinci su već izabrali, ne? Pa jesu. Znali se već na što biste ga mogli potrošiti ovdje? Pa da, vrlo vjerojatno na nekakvo suđe, nekakvu tavu, nekakvu rajnliku, nešto. I ovo iznenađenje, svaka čast. Za sve koji se pripremaju za zimu, odlično će doći Portoševi bonovi u Diademi, Amadeusu, Pepku i Tom Tayloru. Poklon bon je tu, što će se kupiti? Pa vidit ćemo, nešto ćemo naći. Neku haljinu ili majicu i to je to. Što se traži inače ovih dana, znate li već možda? Pa možda neka trenerka ili... U svakom slučaju lijepo iznenađenje. Naravno, definitivno. Čini mi se da vi već znate što ćete kupiti. Pa da, evo tu sam već naslagala, samo pune ruke. Znači dobro će doći? Naravno, odmah iskorištavam. Mogu odmah? Nisam ni Naravno. Odlično, odmah iskorištavam. Hvala. Tražim jaknu, pa sad isprobam, vidimo malo boje, malo modele i tako, da. Inače okej, ima svega. Znači dobro će doći? Kako neće doći, još uz popust, još dodatno ovo, bit će to 50% jeftinije. U studenom se u Portanovi nastavlja natječaj u kojemu svaki mjesec možete osvojiti poklon bonove, a sve što trebate napraviti je nastaviti Portoš priču. Ovu priču Portanova je započela prije nekoliko mjeseci, a vi se svaki mjesec nadovezujete na prethodni nastavak. Imajte samo na umu da će vaš nastavak priče drugima biti početak za nastavak. Najzanimljiviji nastavak priče u studenom bit će nagrađen poklon bonovima u ukupnoj vrijednosti 2100 kuna. Nastavak priče možete pričati do ponedjeljka 23. studenog u 12 sati. Sve detalje pronađite na Facebook stranici Portanove ili na www.portanova.hr. Portanova ima nove stanare. U Prizemlju se otvorio kiosk s ponudom ekskluzivnog programa prigodnih poklona s potpisom najbolje hrvatske boksačice i svjetske prvakinje Ivane Habazin. A baš u pravo vrijeme, ono darivanja, na prvom katu se otvorila i Perlica, kiosk s ponudom ručno rađenog nakita od bračkog kamena. Trgovine se pune božićnim ukrasima i blagdanskim prigodnim asortimanom, pa je Portanova pravo mjesto gdje možete pronaći sve što vam treba kako bi ostvarili svoje ideje za dekoriranje doma, no i za kupovinu pravog poklona. Blagdani će stići i brže nego što mislite, pa nemojte čekati zadnji trenutak, već sada krenite i obavite blagdanski shopping na vrijeme. U Portanovi je sigurnost na prvom mjestu. Ponašajte se odgovorno i kada ste u šopingu, pridržavajte se svih propisanih i preporučenih mjera opreza. Nosite zaštitne maske cijelo vrijeme boravka u Portanovi, pazite na propisani razmak, perite ruke sapunom, koristite dezinfekcijska sredstva, a kada možete plaćajte bezkontaktnim sredstvima plaćanja i uživajte u šopingu. 27. studenog svakako dođite u Portanovu, jer stiže Black Friday, dan kada cijene vrtoglavo padaju, pa je ovo idealan trenutak da ulovite nešto za sebe ili savršeni božićni poklon. Dođite u Portanovu na Black Friday.